Pozdrav, ovdje Neo Spektor Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni bijeli Audi A4 Avant iz 2021. godine u S-Line paket opremi sa S-Tronic automatskim mjenjačom. Isto tako imamo 2.0 dizelski motor sa snagom od 150 kW. Kao što vidite, auto u odličnom stanju i nemamo nikakvih oštećenja niti tragova udubina na karoseriji od tuče. Isto tako, auto smo prošli s uređajem za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Evo, sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači, sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bi vam, imamo prednja LED svjetla, prednje parking senzore, zatim imamo ove lijepe alufelge, stražno tonirana stakla, te gore imamo krovne nosače, i od ostraga, stražna LED svjetla i stražne parking senzore. Kao i za očekivati, auto je veoma prostorno, ipak je reč o karavanu. Isto tako imamo elektronsko otvaranje i zatvaranje prtljažnika. Vidite sami koliko prostora ima i naravno stražnja klupa je priklopna. Ovdje ispod imamo još dodatni prostor. Sad ćemo zatvoriti. Ovako dignemo, imamo isto tako i naslon za ruke, možemo ga isto vratiti. I naravno individualni klima uređaj ovdje iza. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo, auto radi bez problema, isto tako kao što vidite ovdje imamo digitalni instrument ploču. A auto nema nikakvih poteškoća niti problema, to smo dokazali sa uređajem za dijagnostiku koji nam je pokazao da je sve u redu. Znači, nemamo nikakvih grešaka. Auto ima prođenih samo 55.648 km. Svi podizači prozora su na stroju, isto tako i vanjska ogledala koja su grijana. Zatim imamo automatsko paljenje svjetla, adaptivni tempomat, evo kao što vidite, te automatsko paljenje brisača. Evo možemo, ćemo pokrenuti navigaciju, dodirni ekran i naravno možemo se spojiti s mobilnim uređajem. Isto tako auto čita prometne znakove. Zatim ovdje naprijed imamo dvozonsku automatsku klimu i kao što vidite plus od ostraga, to je sveukupno tri zone imamo. Zatim imamo grijanje prednjih sjedala. Te ovdje imamo dodatni USB priključak. I ovdje imamo bežično punjenje mobilnog uređaja te još jedan dodatni USB priključak. To bi ukratko bilo to. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao Neo inspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!